Funkciju if koristimo kada imamo nekakav uvjet i moramo provjeriti da li je taj uvjet veći ili manji od neke naše vrijednosti koju imamo unutar ćelije. Pa to onda radimo na način kao što imamo u ovom slučaju u ovu tablicu gdje imamo mirovina ili radni staž. Znači osoba ulazi u mirovinu ako ima više od 65 godina. Ako ima manje od 65 godina tada želimo da se ispiše Radni staž. Pa krećemo tako da se pozicioniramo u čeliju F2, stavljamo znak jednakosti pomoću Shift i 0 i upišemo funkciju IF. Sada nam se u padajućem izborniku pojave sve funkcije u Excelu koje u sebi sadržavaju IF, mi hoćemo odabrati ovu prvu pa stisnemo tipku Tab. Unutar funkcije IF imamo tri argumenta, Logical Test, Value If True i Value If False. Unutar logical testa mi uvijek provjeravamo da li nam je u nekoj čeli vrijednost veća, manja ili jednaka od neke naše uvjeta koje mu mi postavimo. Pa tako stisnemo ovdje da li nam je u čeli B2 vrijednost veća od 65. Jer to nam je uvjet za da li osoba ide u mirovinu ili je i dalje u radnom stažu. Nakon toga stavljamo točka zaraz da uđemo u sljedeći argument funkcije if, to nam je value if true. Ako nam je tvrdnja istinita, što želimo da se ispiše? Mi želimo da se ispiše mirovina. Bilo koji tekst koji želimo da nam se ispisuje unutar čelije, takav tekst mora biti napisan pod navodnim znakovima. Pa stavljamo shift 2 navodne znakove i upišemo mirovina i zatvorimo navodne znakove. Nakon toga stavljamo točka zarez da uđemo u zadnji argument value i false. Ako tvrnja nije istinita, što želimo da se ispiše? Želimo da se ispiše radni staž. Pa pod navodne znakove upišemo radni staž. Zatvaramo navodne znakove i zatvaramo zagradu sa shift 9. Znači uvijek unutar funkcije i prvo logical test provjerimo da li nam je u nekoj ćeliji vrijednost veća, manja ili jednaka od nekog našeg uvjeta. Ako mi je tvrdnja istinita što želimo da nam se ispiše, to što želimo da nam se ispiše obavezno mora biti napisano pod navodnim znakovima i na kraju value i false ako tvrdnja nije istinita što želimo ispisati. I potvrdimo sa enterom, vidimo recimo da je prva osoba mirovina, desni donji kut crni križić da nam se povuče i za sve ostale redove i vidimo da dvoje ljudi je za mirovinu. Kada smo jedan put napravili funkciju if, kada recimo promijenimo tipa i 65 u 66, automatski stavlja da je sprema za mirovinu. Isto tako je sada u stupcu g, želimo da nam se ispiše, znači imamo više uvjeta. Želimo da se ispiše dalje velika dob, mala dob, radni staž da li je veliki ili je mali. S time da nam je dob znači 65, a kod radnog staža nam je uvjet e, 30 godina. Pa onda čim imamo više uvjeta, tada koristimo funkciju ifs. Pa stavimo jednako ifs i stisnemo tipku tab da nam se otvori funkcija ifs. Unutar funkcije ifs imamo prvi argument logical test gdje ćemo provjeriti da li nam je u ovoj čeli gdje je dob, pa stisnemo na u B2, vrijednost veća od 65 godina. Nakon toga stavimo točka zarez gdje ulazimo u drugi argument value if true 1. Znači ako nam je ova tvrdnja istinita, što želimo da nam se ispiše? Želimo da nam se ispiše velika dob. Pa pod navodne znakove, shift i 2, upišemo velika dob i zatvaramo navodne znakove. Nakon toga stavljamo točka zarez. Drugi logički test koji ćemo napraviti je ako mi nije znači tu velika dob, tada idem pogledat da li mi ima dovoljno veliki radni staž, pa stisnemo na čeliju D2 i provjerimo da li je u toj ćeliji vrijednost veća od 30. točka zarez. Sada velju if true 2 ako nam je tvrdnja istinita, tada želimo da nam se ispiše veliki radni staž. Pa pod navodnim znakovima upišemo veliki radni staž. I zatvorimo navodne znakove sa Shift i 2. Nakon toga opet stavimo točka i zarez da uđemo u sljedeći argument, a to nam je Logical Test 3. U kojem ćemo sada provjeriti, ok... Da li mi je onda u ovoj ćeliji vrijednost manja od 65? Pa stavimo u Logical Test 3 da li je u ćeliji sada B2 vrijednost manja od 65. Točka zarez, ako mi je sada tvrnja tu istinita, tada želim da mi se ispiše mala dob. Pa pod navodne znakove upišemo mala dob i zatvorimo navodne znakove nakon toga stavimo točka zarez gdje idemo na logical test 4. I sad ćemo još tu provjeriti u čeli D2 da li mi je u toj čeli vrijednost manja od 30. Točka zarez, a sad value if true, ako mi je tvrnja istinita, tada pod navodne znakove želim da mi se ispiše mali radni staž. Zatvorimo navodne znakove i zatvaramo zapis. Znači šta zapravo nam funkcija ifs radi? Mi provjeravamo, znači od ćelije do ćelije tako dugo, znači ifs će preskočiti tako dugo dok ne dođe do onoga šta mu je točno. Prva opcija koja mu je točna unutar njegove funkcije, on će ispisati taj tekst. Znači mi ovdje u ovom slučaju recimo da smo prvo napravili B2 veće od 65 velika dob, pa da stavimo B2 manje od 65 da se ispiše malo dob, Nama se ovaj D2, znači zapravo veliki ili mali radni staž nikada ne bi niti ispisali. Zato jer ako mi nije velika, odmah će on preći, doći će do male dobi. Pa zato uvijek kada koristimo if imamo više uvjeta koje moramo provjeriti, jer sad u ovom slučaju kada stisnemo enter, povučemo prema dole, idemo analizirati šta smo mi zapravo dobili. Prvo, odmah je velika dob, jer prvo mu je odmah funkcija b2 veće od 65 i ispiso je velika dob. Sada, u sljedećem redku, on je provjerio, aha, da li mi je u ćeliji b3 vrijednost veća od 65 nije, tada onda prelazi na ovu sljedeću, da li mi je u ćeliji d3 vrijednost veća od 30 nije, pa ide na sljedeću. Da li mi je u ćeliji B3 manja od 65 je? Ispisao nam je mala dob. Isto tako možemo recimo vidjeti kod ovoga velike radni staž. Znači mi smo prvo pogledali aha da li mi je dob B6 veća od 65 godina. Nije. Prelazimo na sljedeće. Da li mi je u ćeliji D6 vrijednost veća od 30 je? Tada ispiši veliki radni staž znači uvijek si možete na taj način kada imate više različitih opcija da vam se ispiše e, vrijednosti ili tekstualni e, tekstualne poruke koje želite da vam se prikazuju unutar same vaše tablice